Dobar dan svima, kratko evo par izjava pa onda eventualno vaše pitanja. Evo danas na drugu obljetnicu od zagrebačkog potresa smo odlučili da pustimo u javnu raspravu i stručnu raspravu dokument koji se zove program cjelovite obnove povijesne urbane cjeline Grada Zagreba. Naime, obveza zakonska Grada Zagreba prema zakonu o obnovi da ima takav dokument. Izrada tog dokumenta je počela još prije više od godinu dana i na neki način kada smo došli na vlast smo išli vidjeti što se napravilo sa svim tim studijama vezano za taj dokument, tako da se te studije na neki način povezale, završile i cijeli dokument je složen kao vizija, i to je ono što je bitno, to je uloga tog dokumenta, to je vizija za ne samo konstruktivnu obnovu povijesne jezgre Grada Zagreba, nego svaku moguću obnovu i revitalizaciju povijesne jezgre. Ovo je proces koji je započeo Zavod za prostorno uređenje Grada Zagreba. Na dokument se sastoji i temelji na radu desetak studija koji su radili različiti fakulteti u Gradu Zagrebu, od znači ekonomskog, pravnog, arhitekture, građevine itd. I u tom smislu je početak za jednu javnu i stručnu raspravu i sigurno će se taj dokument još mijenjati i imat će svoj neki život i pozivamo sve stručnjake i građane da se u tu javnu raspravu uključe. Kada je dvogodišnjica potresa u kojoj je pogodio Zagreb, ja želim reći kao dakle, prvi među jednakim zastupnicima u gradskoj skupštini, dakle ljudima koji su oni građani od našeg grada izabrali da ih ovdje predstavlja. Moram iskazati svoje nezadovoljstvo kao i nezadovoljstvo naših građana sa ovako sporim tempom obnove. To je odgovorna vlada i njeno ministarstvo. Hajde.